Selam i pozdrav svima koji nas pratite. Ja sam Bina, a ovo je Binin sahan. Danas u Bininom sahanu udaramo temelje spremanju svih vrsta pita i mantija. Mislim da sam vam s ovim dovoljno rekla. A sada ću vam reći šta će vam za ovo tijesto biti potrebno. Najprije će vam trebati brašno, mlaka, voda, vrlo malo ulja i malo soli. A o tačnoj količini svih ovih namirnica naći ćete u opisu ovog recepta. Osim ovih namirnica trebat će vam i jedna kesica, odnosno malo najlona ili folije, i trebat će vam krpa kojom ćemo kasnije prekriti tijesto. Pa da odmah krenemo sa spremanjem. Uvijek je bilo nezamislivo, pa i danas, da domaćica mijesi pitu bez mahrame na glavi kojom bi pokupila kosu. Kao i što je bilo nezamislivo da domaćica dok mijesi ima duge nokte ili nakit na ruci. I sad mi je pred očima slika moje tada mlade majke u dimijama sa bijelom šamijom na glavi, kako lagano skida zlatni prsten sa prsta i brižljivo ga spušta u fildžan. Još jednom baca pogled na taj zeleni kamen, oblikovan u čunjak, na tu vrijednu uspomenu i ostavlja ga na kratko dok ne zamijesi tijesto i umijesi pitu. Na sred sobe, poput zlatne bešlije, drvena sofra, tek izribana i na suncu osušena. Na sofri ogromna bakarna tepsija, maslom pomašćena, koja nakon kraće pauze opet dočekuje moju majku da je zavrti i napuni kolpitom, pa opet zavrti pa napuni i sve tako u nedogled. Moje djetinje oči su tada upijale svaki njen pokret, tako da mi se činilo da je predamnom neki pozorišni komad u kome moja majka i naša sofra igraju glavnu ulogu. Najprije ću prosijati brašno, pa u isto dodati so. Rukom ću promiješati da se so ravnomjerno rasporedi. Sada postepeno dodajem mlaku vodu. Voda nikako ne smije biti pretopla. Dovoljno je samo da umre stud, govorile su stare domaćice. Dodat ću i 2 kašike suncokretovog ulja i polako nastaviti sa miješanjem tijesta. U našoj kuhinji se pite prave na 1001 način i svaka domaćica ima neku svoju posebnost u ovom poslu. Količina vode najviše zavisi od vrste brašna, tako da moram napomenuti da neko brašno upija više, a neko drugo manje vode. U mom rodnom kraju je ovo zamješivanje tijesta za pitu, a u Bosni se kaže potkuhavanje pite ili zakuhavanje jufke za pitu. U ovom poslu se mlade domaćice najviše boje momenta kada se tijesto lijepi za ruku. To je sasvim normalno i ništa neobično. Što se duže mijesti, tijesto postaje kompaktno i svega je manje na ruci. Mijesite tijesto sve dok ne utrošite svo brašno iz posude. Vodu dodajte postepeno i uvijek iznova trljanjem tijesta o zid posude usput čistite posudu u kojoj mijesite. Vještina domaćice ogledala se u tome da na kraju u posudi nije bilo suhih troha i da je ista bila
potpuno čista. Pita, hrana na kojoj smo odrasli i kojoj je teško odoljeti. Najukusnije su one koje su spremale ruke naših nana, bika i baka, a najslađe one iz ruku naših majki. Posljednje ostatke tijesta sa vaše ruke skinite uz pomoć druge ruke, a ja zato uvijek koristim jedan plastični nožić. Nakon što je moja desna ruka potpuno čista, ja ću početi sa najvažnijim dijelom posla, sa izradom ili dotjerivanjem tijesta. To činim tako što rukom uhvatim jedan kraj ovog tijesta i povlačim ga ka sebi, kao što vidite na snimku. Ovo trebate ponoviti nekoliko puta i pritom ne štedite snagu. Ja sam ovo radila oko 10 minuta i zbog toga ću natiranje raditi vrlo kratko. Na kraju sam dobila jednu glatku loptu bez grudvica i čistu posudu. Sada ću sa 2-3 kapi ulja pomastiti ovu zdjelu, pa u nju vratiti tijesto. I tijesto ću također puljiti sa malo ulja. Jednom najlon folijom ili kesom za zamrzivač, kako ja to inače radim, pokrijte i ušuškajte tijesto tako da nema dodira sa vazduhom. Pokrijte ga čistom krpom i ostavite da stoji. Ovako spremljeno tijesto može stajati u nekoj kesi u frižideru 2 do 3 dana, a može se i mjesiti nakon što odstoji 1 sat na sobnoj temperaturi ovako pokriveno. Dok tijesto odmara, ja ću pripremiti radnu površinu. Nakon sat vremena ja ću tijesto podijeliti na 2 lopte i svaku ću natrijeti na brašnu. U Bosni se za ovaj postupak kaže namlađivanje. Vi oblikujte lopte u veličini koja vama odgovara. Moj sto na kome mjesim je veličine 170 sa 120 cm. Natiranje počnite tako što ćete tijesto sa vanjske strane prstima desne ruke vući prema sredini, a dlanom lijeve ruke prihvatajte tijesto. Ovako upotpunite jedan krug, a potom okrenite tijesto i dlanom desne ruke ga kratko natrite i onda ga podignite u obje ruke. Izrađujte ga rukama jer njemu prija toplina ruku i dodir glatkih dlanova. Ovo činite 2 do 3 minute. Mjehurići na površini tijesta su znak da smo dobro uradili posao. Naša jufka bit će kao od svile. Ovo tijesto mora biti mehko kao donji dio ušne školjke, mjesto gdje stoji minđuša. Moja lopta ima težinu oko 650 grama i ona je dovoljna za ovako veliki sto. Izrađene lopte
Pokrijte onom istom folijom, čistom krpom i ostavite ih 15 minuta da stoje. Sada ću svaku loptu razvući oklagijom u prečniku oko 30 cm. Ove male jufke treba dobro pouljiti i paziti da nigdje suho ne ostane, jer se može stvoriti korica koja će praviti problem prilikom razvlačenja tijesta, tako što će jufka baš tu pucati. Dok male jufke stoje, ja ću pripremiti stonjak na kojem ću razvlačiti jufku. Najbolje je koristiti bijele, pamučne, opeglane stonjake koje koristite samo za miješenje. Ranije u mom rodnom kraju pite su se mijesile isključivo na pravom kravljem maslu i na metanici. Danas se to radi na maslacu uz dodatak vrlo malo suncokretovog ulja. Sada ću po stonjaku posuti malo brašna da se jufka ne bi lijepila. Svaka domaćica ima svoj način razvlačenja, a ja ću pokazati kako sam ja naučila od moje majke i od očeve sestre Halamine. Ja razvlačim tako što hrbatom ruke povlačim jufku od sredine ka sebi, kružeći oko stola. To činim sve dok jufku skroz ne razvučem. U našoj kuhinji pite se prave na 1001 način i one su uobičajeno i najčešće spremano jelo. U mom rodnom kraju se ne može zamisliti da se gost primi, a da se između ostalog i pita ne nađe na sofri. I ne samo kada su gosti, pite se prave u svakoj prilici. Kada razvučem jufku, prelazim na ivice ili krajeve kako ih kod nas zovu. Ja krajeve nikada ne skidam, već ih lagano jagodicama prstiju razvlačim. Uzimajte po 3 do 4 cm jufke, odnosno krajeva, i razvlačite ih između jagodica prstiju obje ruke. Sada malo protresite jufku kako bi vazduh ušao ispod jufke, što će doprinijeti da se ista malo prosuši i da tako pita bude hrskava. Ja ću ovu razvučenu jufku sada pomastiti sa 3 pune kašike otopljenog maslaca. I nakon toga mogu početi sa podizanjem ovog dijela jufke koji prelazi preko stola. Uzimajte između 2 ruke 30 do 40 cm jufke i podižite je na gore, pa taj deo lagano spustite na sto
i tako obiđite cijeli krug dok ne podignete jufku. Ovako složena jufka spremna je za ičiju ili filovanje po vašoj želji. Mijesite pite, drage moje, neka vam dom miriše na njene neodoljive mirise. Sa njima zidajte uspomene svojoj djeci i unucima, da vas pamte i u sjećanju nose ma gdje otišli.